krenut ćemo kronološki, pa ćemo na mjesto broj 5 staviti onaj najstariji, koji se dogodio u listopadu 2011. Naime, tada je John Jones kažnjen jer je uhvaćen u vožnji automobila, iako mu je bila oduzeta vozačka dozvola. Pažnju policije privukao je ludom vožnjom, šaranjem po trakama, da bi se napokon sparkirao ispred striptiz kluba. Očito je vozački položio preko veze. Na broju 4 skandala bivšeg prvaka jest vožnja u pijanom stanju koja mu se dogodila, vjerojatno slučajno, u proljeće 2012. kada je uhićen u New Yorku nakon što se pijan zabio u telefonski stup. Nakon što je zaključio kako prometna pravila i znakovi za njega ne vrijede. Policija mu to nije oprostila, platio je kaznu, a ne znamo kako je zaručnica prešla preko toga budući je bio u autu s dvije djevojke. Nakon prometne, Jones je izjavio kako uči na svojim greškama, te da se promijenio. Možda i je što se vožnje tiče, jer sljedeći skandal nije vezan uz aute, već uz protivnike iz oktogona. Na predstavljanju meča s Danielom Cormierom, uzavrela krv dvojice ratnika proključala je prije vremena i dogodio se fajt koji je zabavio gledatelje i medije. Zbog nesportskog ponašanja izgubio je Nike-ovo sponzorstvo te je kažnjen s $50,000. Na visokom drugom mjestu najskandala Johna Bonesa Jonesa je spad na doping testu koji ga je osramotio pred prošle godine. Točnije, pao je na doping testu zbog konzumiranja kokaina. Kažnjen je se $25,000 od strane UFC-a. Jones se pokajao, ispričao naciji, obitelji, sebi i obećao kako će biti bolji čovjek. Do nove prilike. Na novi se skandal nije dugo čekalo. Kad čovjek pomisli da gore ne može i da je vrijeme za poštenu preobrazbu kao što je i obećao, Jones se vratio automobilskim nesrećama. No ovoga puta prekršio uistinu sve moralne kodekse. Naime, nakon prolaska kroz crveno zabio se u 25-godišnju trudnicu i jednostavno odšetao s mjesta nesreće. Suđenje ga tek čeka, a UFC mu je već presudio i oduzeo titulu prvaka.